Dobrodošli u usporedivo bolji podcast by Compare.hr, prvi hrvatski 100% AI podcast. Danas pričamo o nečemu što pa mnogima stvara stres. Uvjeti za kredit u Hrvatskoj. Malo ćemo više o stambenima, ali i općenito. A sve na temelju članaka s Compare.hr. Zvuči komplicirano, ha? Ok, ajmo to malo raspetljati. Počnemo od te famozne kreditne sposobnosti. Što je to zapravo? Pa, u osnovi to je procjena banke. Mogu li ja ili ti vratiti taj novac? Gleda se prvo ovršni zakon. On štiti dio plaće, znaš, onaj minimum ispod kojeg se ne smije ići kod ovrhe. Ali znaš što je zanimljivo? Banke povrh toga imaju svoje interne pravilnike i oni su često stroži. Aha. Ključan je DTI, znači omjer duga i prihoda. Koliko ti mjesečno ide na rate u odnosu na plaću. Što niži omjer, to bolje, naravno. Znači, nije ista stvar u svakoj banci, svaka ima neku svoju politiku, a čula sam i da je poslodavac jako bitan. Je li isto radiš li za neku malu firmu ili, ne znam, veliki sustav? Apsolutno. Stabilnost firme, u kojoj si u branši, koliko je firma velika. Da, sve to gledaju. Ugovor na neodređeno i puno radno vrijeme, to je nekako idealno, jel? Ali pazi, ni rad na određeno nije odmah ne. Samo banke onda traže recimo duži staž bez prekida, minimalno 6 mjeseci, nekad i više. Stvarno? I jako paze na urednost otplate, prijašnjih kredita, minusa, kartica, sve se vidi u OSRO-u, to jest HROK-u. Kašnjenje s ratom, pa makar i sitno, to može biti problem. Znači, baš sve prate. Spomenuo si i neke privatne faktore. Što bi to bilo? Pa da, mogu uzeti u obzir i širu sliku. Jesi li u braku? Imaš li djecu? Uzdržavane članove? Imaš li već neku nekretninu? Uglavnom, sve što može utjecati na tvoje mjesečne troškove i, naravno, na sposobnost vraćanja kredita. Nije sad da je to presudno, ali eto, dio je te slagalice procjene rizika. Jasno. Ok, financije smo prošli. Što je s godinama? Igraju li i one ulogu? Ima neka idealna dob? Pa zakonski moraš imati 18, to je minimum. Ali banke gledaju i gornju granicu. Cilj im je da zadnja rata bude otplaćena najkasnije do, recimo, 75. godine života. Neke banke čak i do 65. Znači, ako dižeš stambeni na 30 godina... Upravo to. Onda je najbolje biti u onom, ajmo reći, rasponu od 25 do 35, možda 40. Tad imaš najviše vremena za otplatu. Ali naravno i tu ima iznimki. Postoje posebni krediti za umirovljenike. A neke banke, koliko vidimo po podacima, tipa PBZ ili ZABA, mogu imati svoja pravila ili tražiti mlađeg sudužnika ako kredit ide do te 75. godine. Dobro. A kod stambenih kredita ne možemo izbjeći učešće ili polog. Kažu obično 10-15%. Tako je, da. I to je realno često najveća prepreka ljudima. Ali pazi sad ovo. Bitno je, to je 10-15% tržišne vrijednosti nekretnine. A ne cijene koju prodavatelj traži. Ne nužno. Vrijednost određuje procjenitelj banke. I ako on procijeni niže od cijene koju ti plaćaš, onda moraš sam dodati tu razliku plus onih 10-15% učešća na procijenjenu vrijednost. Može biti neugodno iznenađenje. Da. Postoje nekad alternative, recimo da daš drugu nekretninu pod hipoteku, ali to je druga priča. Zanimljivo je, vidimo na Comparator.hr da neke banke, evo recimo PBZ, HPB, ZABA, znaju imati akcije pa nude i financiranje bez učešća ili s manjim učešćem. Treba pratiti. Sve ovo zvuči kao brdo papirologije. Što je najvažnije od dokumenata, pogotovo za stambeni? Da. Za stambeni su ključni papiri od nekretnine. Znači ZK izvadak, vlasnički list, da se vidi tko je vlasnik, ima li tereta, onda energetski certifikat, pa dokaz da je kuća ili stan legalan. A općenito za sve kredite trebaju ti dokazi o primanjima, platne liste, potvrda od poslodavca. Često traže i ispis staža iz HZMO-a. I tu nema muljanja. Sve mora biti točno i kompletno. Fali jedan papir ili je nešto krivo, ode sve u zastoj. Ili te čak odbiju.
Sjetimo se samo onih priča, mislim da je Tinjan bio primjer, gdje zbog nesređenih zemljišnih knjiga ljudi nisu mogli dobiti kredit. Eto koliko je ta dokumentacija važna. I kad sve to skupiš, banka se još želi osigurati, jel tako? Spominju se uvijek zadužnica i izjava o zapljeni plaće. Da, to je standard. Zadužnica im omogućuje brzu naplatu ako krene po zlu. Izjava o zapljeni je tvoj pristanak da ti uzmu dio plaće ako ne plaćaš. Ali kod stambenih, tu je popis duži. Što još traže? Pa obavezno je osiguranje nekretnine. Logično, ona je pod hipotekom. Onda često traže i policu životnog osiguranja, koja je vinkulirana na banku. Znači, ako se tebi nešto dogodi, osiguranje pokriva kredit. Nekad traže i baš osiguranje otplate kredita. Naravno, sve to košta. Opet nije svugdje isto. Neke banke, recimo OTP, možda traže samo osiguranje nekretnine uz hipoteku. Druge, Erste recimo, često imaju širi popis tih zahtjeva. Znači ponude se stvarno mogu razlikovati. Ne samo kamata, nego i svi ti dodatni uvjeti, troškovi osiguranja. Upravo to. I baš zato usporedba postaje ključna. Zato i postoje platforme kao compare.hr, koji su specijalizirane baš za to da možeš na jednom mjestu usporediti ne samo kredite, nego i ta osiguranja, pa i telekom pakete. Da, snalaženje u svemu tome može biti izazovno. Zato postoje usluge kreditnih posrednika na compare.hr, koji ti mogu pomoći proći kroz cijeli taj proces. Ok, dakle, da nekako zaokružimo. Banke gledaju sve. Koliko zarađuješ, koliko trošiš, jesi li uredan platiša, koliko imaš godina, gdje radiš. Za stan traže učešće, brdo papira i onda još hrpu osiguranja. Stvarno, kompleksno. Ma je, ali znaš što? Ima još jedan korak prije svega toga. Možda i najvažniji. Prije nego uopće kreneš prema banci, treba sjesti sam sa sobom i napraviti iskrenu osobnu financijsku inventuru. Jesmo li mi stvarno spremni na obvezu koja traje 10, 20, 30 godina? Koje bi si provjere i izračune trebali napraviti prije nego uopće pitamo za ponudu? Eto, to je možda pitanje za kraj, za razmišljanje. Odlična poanta, hvala. I naravno za usporedbu ponuda kredita, ali i svih vrsta osiguranja te telekom paketa tu je compare.hr. Posjetite ih.